Nakon što je Ustavni sud Republike Hrvatske zaključio da referendumska pitanja iz dviju MOST-ovih inicijativa o ukidanju COVID potvrda i stožerokracije nisu u skladu s Ustavom, te kako sukladno tome nije dopušteno raspisivanje referenduma, revoltirani MOST-ovci, koji su ovakvu odluku nazvali skandaloznom, na ovu su temu održali konferenciju za medije. Javnosti se prva obratila Kristina Tabak, koja je istaknula kako je Ustavni sud ovakvim potezom dokazao kako nije bitno što misli 410 tisuća građana. Moram izraziti svoje žaljenje odlukom Ustavnog suda jer su jasno pokazali da naš glas nije važan. Da nije važno što misli 410 tisuća građana, da nije važno što smo odlučili dati svoj potpis za provedbu volje naroda. Čelnik MOST-a Božo Petrov u svom je vrlo oštrom istupu istaknuo kako postojanje Ustavnog suda ovakvom odlukom nema smisla, jer su obje inicijative čiste kao suza. I oni su to znali. Oni su znali da nemaju apsolutno nikakvog argumenta i onda su rekli na stranu svi argumenti, mi ćemo danas biti glasnogovornici vlade Andreja Plenkovića. Vas 400 tisuća ljudi, vi ste glupi, vi ne razumijete šta ste potpisali. To je argument s kojim su oni srušili referendumske inicijative. Petrov je prokomentirao i pogodovanje vladajućima koje je krivi za neuspjeh obje inicijative. Objasnio svoje viđenje vrlo jasnog odgovora Ustavnog suda na glas naroda. Radit ćemo što nas je volja, opravdat ćemo povjerenje, vratit ćemo dug koji su oni stvorili u trenutku kad su postali članovi Ustavnog suda, duguju to HDZ-u i SDP-u. Nije nas briga za narod, nije nas briga za građane, nije nas briga za izravnu demokraciju, nije nas briga za parlamentarnu demokraciju, briga nas je samo za svoje fotelje. To su jučer članovi Ustavnog suda poručili građanima ove države. Vas 400 tisuća, vi ste glupi. Kratko jasno. Zbog toga ovakav Ustavni sud ne treba niti postojati. A osvrnuo se i na samog predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića. Jedini koji će se radovati i smijati u trenutku kad ljudi odustanu je Miroslav Šeparović. Onaj koji ih je proglasio glupima. Po pitanju ove odluke, ali i utjecaju vladajućih, oštari MOST-ov Zvonimir Troskot. Ono što je Ustavni sud Republici Hrvatskoj postao i ostao jest zapravo džuboks političkih želja Andreja Plenkovića. I kako gospodin Plenković pritisne, tako se onda donosi i odluka. Petrov se osvrnuo i na rad DORH-a zbog istupa premijera Andreja Plenkovića, koji je izjavio kako je razgovarao s glavnom državnom odvjetnicom. Znači, ta razina nonšalantnosti uz bahatost nije viđena. On nema što komunicirati sa glavnom državnom odvjetnicom i davati njoj, odnosno davati njoj instrukcije kako će ona postupati. Su li oni neovisno tijelo? Oni su toliko neovisno tijelo, očito koliko je neovisno tijelo Ustavni sud. Potpuno ovisni o svojem nalogodavcu koji im je dao tamo da budu, koji im je dao te fotelje, koji su oni očito drže i nogama i rukama. Pa zato on ima toliku slobodu reći ja dajem instrukcije. Sramota nad sramotama. Ne mogu vjerovati da je taj čovjek pravnik. Taj čovjek je pravnik. Nikola Grmoja pozvao je sve hrvatske građane da se pridruže i ne odustaju, jer kako navodi, ovaj očajnički potez samo pokazuje koliko su u strahu. Onima koji su ovakvom akrobacijom pljunuli u lice hrvatskim građanima sigurno nećemo otkrivati svoje karte. A bit ćemo spremni kao što smo bili spremni i sada. Grmoja je dodao kako će 410 tisuća potpisa i dalje stajati nad njihovim glavama, jer se neće tako lako riješiti činjenice da su svi ti ljudi svojim potpisom dali svoj glas.